sudac istrage je odredio istražni zatvor Stjepanu Leku zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke. USKOK je predložio nekakvih 6 svjedoka koje bi trebalo ispitati u istrazi. I kada se ti svjedoci ispitaju, onda će se okrivljenici pustiti iz istražnog zatvora. Koji bi to bio modalitet kako bi on mogao utjecati na te svjedoke? Tim više što ti svjedoci uopće nemaju saznanja o inkriminaciji. Tako da, gledajte, interes javnosti je veliki u ovom spisu i sudac vjerojatno pod cijelim tim pritiskom teško je argumentirano nešto donijeti. Apsolutno da bi trebala velika hrabrost nekom sudcu da odnese odluku u skladu s argumentima, tako da su sigurno odluka na neki način donesena zbog pritiska javnosti. Zato spis koji nismo dobili, a onda ćemo iznijeti to vrednuti. Što ste lišta oko ovoga što je USKOK sad javno već objavio, zašto se... Ne mogu ništa reći jer mi je to vrlo, vrlo teško govoriti. 8000 strana imamo. USKOK se imao vremena pripremati nekada 2 mjeseca, a obrana je imala jedan dan. Zapravo nije jedan dan jer nemamo uvijek spis. Dakle, jedino što smo danas zaprimili to je prijedlog za proširenje istrage u kojem je ta inkriminacija vrlo, vrlo šturo obrazložena. Dakle, imamo nekakve svjedoke koji u odnosu na gospodina Leku nemaju nikakva saznanja. Dakle, oni za sada ovo temelje nekakvoj dokumentaciji materijalnoj, kojoj ja to još ne znam jer nema smisla. Da, ali u svakom slučaju se ovdje promijenio iz onoga svjedočenja, gospodin Leko je bio kao svjedok u istrazi. On je bio u svojstvu svjedoka u ranijoj istrazi, sad ima svojstvo okrenje. Tog supotpisivanja ugovora. Da, načinom se radi u istrazi. Što vam je on rekao, je li iznenađen zbog toga? Pa gledajte, znajući kakav je interes javnosti da je društvo INA oštećena navoda za neki veliki iznos, govorimo o milijardama, nije iznenađenje ni za mene ni za njega. Svi znamo u principu da u svim tim aferama je uvijek istražni zatvor se određivao, ali nije prvi put da je tužiteljstvo zapravo stvaralo nekakav dojam u javnosti da se na neki način provodi linč okrivljenika. Svi se sjećamo afere Spice, gdje su svi bili u istražnom zatvoru, svi znate kako je taj postupak završio. Tako da sve ovo me zapravo ne čudi uopće. Dakle, USKOK je predložio, a sud prihvatio da se Damiru Škugoru produlji istražni zatvor za još mjesec dana. Zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke, sada imamo 6 novih svjedoka. To su sve zaposlenici INE i tvrtki unutar INE, tako da mi smo se naravno tome protivili, smatramo da nema razloga i dalje ostajemo pri tome da se radi o apstraktnoj opasnosti koja ničem nije konkretizirana i da više doista ne postoji nikakav autoritet Damira Škugora u INI koji bi opravdavao takvu bojazan. Znači, braniteljica 8. okrivljenog Vlade Mandića, evo sad smo trenutno imali odluku o izricanju istražnog zatvora za mog klijenta. Ono što prvenstveno želim naglasiti je da se proširenom rješenjem u istrazi mom klijentu ne stavlja na teret utuženje radi počinjenja kaznenog djela, što znači nije u sastavu njegove inkriminacije, nije u sastavu organizacije. Nažalost, i u tim okolnostima slučaja smo dobili istražni zatvor za jedan mjesec dana i to zbog mogućnosti utjecaja na svjedoke. Ti svjedoci su zaposlenici tvrtke u kojoj je on direktor i radi mogućnosti ponavljanja djela. Odluka suda, znači povodom prijedloga USKOK-a za određivanje istražnog zatvora, bila je pozitivna. Dakle, određen je istražni zatvor protiv dvojice okrivljenika koji su tijekom jutrošnjeg dana uhićeni i produljen je istražni zatvor protiv prvog okrivljenika koji je već mjesec dana i 15 u istražnom zatvoru na temelju ranijeg prijedloga i ranije otvorene istrage koja je jučer, odnosno danas proširena.